Dobra večer. Svi koji u umjetnosti vide smisao postojanja mogu se samo čuditi kako je moguće da se netko odrekne onoga što mu predstavlja srž njegova duhovnog bića, da se odrekne svojeg stvaralaštva, svoje umjetnosti. Upravo to učinio je Arthur Rimbaud. Odrekao se poezije. U kasnijim godinama svojeg kratkog života prezreo je pjesništvo. Apsurdno, smiješno, odvratno, tako je opisao ono čime se prije zanosio obdaren talentom koji nije s ovoga svijeta. Ta činjenica samo je jedan dio zagonetke zvane Arthur Rimbaud. Zagonetku pjesništva i umjetnosti uopće živi i konceptualni umjetnik Vlado Martek, pjesnik u akciji i filozof u mirovanju, kako sam za sebe kaže, predpjesnik koji poeziju olikovnjuje i poručuje fučkam na vlastito mjesto umjetnosti. Dogodila se poezija. Od predpoezije do poezije i opet natrag do predpoezije. To je moje istraživanje, moje koketiranje sa likovnom umjetnošću. Poezija se dogodila ne na papiru, dogodila se na stvarima, dogodila se u akcijama, dogodila se u situacijama. Dakle, poezija je dovedena kao neka djevojka u različite lijepe situacije, ali i u situacije koje su pomalo i zahtjevne i koje su pomalo i tužne s obzirom da rezultati su uvijek u nekakvom idealizmu. Rezultati su negdje gdje teško možemo vidjeti neke čvrste točke. Znači, u duhu umjetnosti historijske avangardi i Marcela Duchampa važna je ideja. Tako da je to neki susret ideje i poezije. Nisam lud da pišem građansku poeziju. Jednom su me neki dečki koji su postavljali izložbu iznenadili među sobom govoreći to bi mogao ja napraviti. A ovaj drugi veli, pa to tako rade djeca, kako ovaj radi. Ja se okrenem i velim im, dečki super, hvala vam na komplimentima. To što radim kao dijete, to je stvarno kompliment. A to što bi vi, da bi vi mogli tako crtati kao što ja crtam ili pisati, to nećete nikad zato što je umjetnost je pitanje odluke. Čovjek postane pjesnik prije nego napiše prvu pjesmu, jer da bi napisao pjesmu moraš već imati taj feeling i taj identitet. Između umjetnosti i žene biram ženu, između umjetnosti i Boga biram umjetnost. Volim čitati poeziju, ne volim ju pisati. I na neki način, sad ću reći jednu stvar koja stvara prostor za razmišljanje, sramim se što još moram pisati poeziju. Znači, ona je neki dar, ona je neko apsolutno dobro. Ali ja se sramim što moram pisati poeziju zbog toga što je to ipak jedna materializacija, ipak je to jedno udvajanje čovjeka kao bića. Sve je tu, i sjene su tu, i ambicije su tu, i svjetlo je tu, i polusjene, polutame. Umjetnost je jedna vrsta svjedočenja tog totaliteta čovjeka, njegove višedimenzionalnosti. Naravno da je to sve zauvijek neuhvatljivo, ali to lovljenje i to stvaranje i ostavljanje poezije na svakoj polici, svakom ćošku, na stolu, kroz različite forme, zapravo je neki ideal svijesti i slobode. Ono što nas najljepše, najbolje, najplemenitije knjige uče, to nas i uči princip poezije, a to je zapravo sloboda je u pitanju. A ja bih se pozvao na nekakvo trubadurstvo. Želim da ta poezija ima svoju neku
kako takvu prisutnu veličanstvenost u današnjem svijetu vizualne kulture, poezija postaje, neskromno bih rekao, sve prisutna kroz različita agregatna stanja, počevši od toga da na zid napišem zid, da kažem da 3 puta godišnje mijenjam mišljenje umjetnosti, da kažem ne želim da se itko spasi pomoću poezije. Sve te izjave zapravo stvaraju neku intrigu iza koje se krije neka lijepa haljina istine, nešto što nas može ne samo kroz estetiku oplemeniti, nego nešto što nas može povući u autentično promatranje. Naravno, moje ambicije su te da se iza poezije zapravo vidi poezija. Kada je, pročitavši Sezonu u paklu, Remboa upitala njegova majka što je htio reći tom knjigom, on je odgovorio: "Htio sam reći ono što je napisano, doslovce i u svakome smislu." Što je to Rembo napisao, kako ga možemo čitati i razumjeti danas? Razgovaramo s konceptualnim umjetnikom i pjesnikom Vladom Martekom. Dobro večer, dobrodošli u emisiju Što je klasik. Dobro večer, hvala na pozivu. Dakle, vi ste inače profesor književnosti i filozofije. Sebe nazivate predpjesnikom i ne marite za svoju poziciju umjetnosti. Kažete, fučkam na svoju poziciju umjetnosti. To su samo neke dodirne točke između vašeg umjetničkog svijeta i Rembovog. Taj nemar prema usustavljivanju. Vi zapravo izmičete u sustavu pjesništva. Jedna vrlo pronicljiva osoba koja se bavila Rembom i lijepo jako pisala o njemu, Višnja Makijedo. Kad sam čitala njezin tekst, ona je nastojala zapravo objasniti tu njegovu poetiku, uopće njegov umjetnički svjetonazor, jednom sintagmom, a to je tranzitivnost. A znam da je tranzitivnost također jako bitna u vašem pjesništvu. Zašto? Tako je. Bitna je zbog toga što to znači da poezija, odnosno umjetnost, uvijek upućuje na nešto izvan nje. Književnost, poezija Remboa upućuje na nešto što je izvan poezije, izvan identiteta književnosti, nešto što je život, nešto što se u jednom momentu poklapa sa pobunom, sa jednim stavom, idealističkim stavom o promjeni društva, odnosno promjeni pojedinca. Tako da ta praksa tranzitivnosti je uočljiva. Mene je to nekako dopalo. Uočljiva je i u mom radu. I kroz godine ja sam shvatio da je to nekakva vrsta proširenja poezije i umjetnosti, nešto što bi ja mogao nazvati predpoezija. Znači, ne samo pisanje poezije, nego i zalaganje za nju. Da ona bude jedna društvena šansa za promjenu, da ne bude samo, kako se ono veli, cilj, nego umjetnost postane i sredstvo, neka vrsta sredstva. To je tranzitivnost, da je umjetnost i poezija sredstvo. Sredstvo je zapravo poezija bila i za Remboa. Na koji način? Pa na taj način što je on svoje snove, svoju maštvu, svoje želje kroz riječi upućivao publici, želeći zapravo promjenu, želeći kazati da treba izmisliti ponovno ljubav, što je opet vezano sa njegovom tužnom biografijom. Tako da je njegova silna ta mašta i silna želja i volja da kroz riječi svjedoči umjetnost kao jedan instrument, poeziju kao nešto što će nadrasti knjigu i časopise i bilo kakvu vlastitu karijeru, nešto što će biti suprotno o tome da je umjetnost neka imovina. Nego umjetnost je zapravo nešto što pripada svima. Tako da je taj jedan rašireni, rastvoreni identitet upućen tranzitivnosti bio zapravo vrhunski idealizam koji umjetnost shvaća zaista u jednom plemenitom smislu kao šansu čovjeku i kao jednu najljepšu razmjenu na svijetu koja postoji između publike i umjetnika.
On je volio kršiti konvencije, baš kao i vi. Sjećam se 80. godina, lijepili ste letke, agitacije, stihove, možemo reći, po ulicama. Možemo to nazvati uvjetno rečeno uličnom poezijom. Ja sam imala sreće naletjeti na neke od njih. Na tim lecima pisalo je čitate Mallarmé, ali čitate Rimboa. Postoji jedna anegdota, sad sam se sjetila, ne znam je li točna, da je na vas naletio policajac kad ste to radili, pa je rekao, profesore, sram vas bilo. Je li bilo tako? Da, da. Zapravo to je bilo nekako neočekivajuće od jednog profesora da na ulici anonimno, ilegalno lijepi takve agitacije. Nekakve čudne poruke, čitajte Rimboa, na primjer. Da, to je iskočilo iz uobičajenog načina komunikacije. A velim, sreća je kad čovjek kao mlad upozna se sa Rimboovom poezijom, ili ona poezija mladosti, prvenstveno, ona je poezija jedne energije. I ja sam nju sreo, mada sam i sreo i poeziju Majakovskog, koji isto tako figurirao na, kako su noveli, na stage-u kao jedan borac za tranzitivno. Međutim, i Kamov i još neki pjesnici. Međutim, nekako sam najduže se zadržao sa Rimboom, jer sam prepoznao sam zapravo tu igru na sve ili ništa koju on izvodio, a koju sam ja naravno modificirao s obzirom na svoju biografiju, na svoje uvjete. Međutim, stvar je u tome što ipak svjedočimo o tome da poezija je sredstvo, a ne cilj. Da je Rimbo biran klasik koji je bio jako, jako antiklasičan i koji je klasik u biti... protiv svoje volje. Da, protiv svoje volje. Naravno, kroz njegovo djelo se stalno primjećuje se njegova biografija, primjećuju se njegove situacije, njegove nesretne stvari. I na koncu, kad je prestao, da to malo unaprijed kažem, kad je shvatio da pomoću poezije neće naći ljubav, onda je prestao da, i pisati. To. U 21. godini života očito je stvarao od negdje od 15. Ako uzmemo da je to već zrelo pjesništvo bilo s 15 godina do 21. samo u 6 godina. Spominjali ste njegovu biografiju već par puta. Kod njega doista ne možemo apstrahirati tu osobu, znači Rimboa samog, od geneze i smisla njegova djela. Taj njegov životopis bio je buran, bio je zagonetan, bio je naprosto nevjerojatan. Možemo malo šturo samo nabaciti da podsjetimo naše gledatelje. Dakle, čudo od djeteta. Znamo da je pisao latinske heksametre stihove, da je bio izniman đak, buntovan, bježao od majčina autoriteta, bio involviran u jednoj tragičnoj, kobnoj vezi s Polom Verlaineom, koja je završila revolverskim hicem koje je Verlaine zapravo upucao Rimboa. Nakon toga završio u zatvoru. Znamo da je bio trgovac oružjem, ali i kavom. On nam je prvi u Europu donio kavu iz Etiopije. Dakle, toliko toga u tako malo vremena. I umro je dva put, zar ne? Prvi put kao pjesnik, kad se odrekao svog pjesništva u 21. i drugi put doista u 37. godini samo. Da, njegova biografija je čudesna, sve je jako komprimirano, sve se gusto događalo i moram reći da rođen je uz jednu strogu mamu u jednoj malograđanskoj zemljoradničkoj zapravo sredini i iz početka je već pričao o nekim odlascima i pokušao biti drugačiji. Pokušao je na neki način pronaći nešto što bi bilo drugačije od onog što društvo nudi kao ljubav ili kao pravdu ili kao komunikaciju. I zato je žestoko krenuo i u jednom momentu, bježeći od kuće često, sreo je Verlaina i s njim je bio u takozvanoj smiješnoj zajednici, tako se to veli. Ne? I tu je bilo svega i svačega, kako ste vi rekli. Ali najvažnije je to da je zapravo Verlaine kao isto veliki pjesnik nekako bio kompaktibilan i oni su zajedno se neko podržavali. Nadopunjavali. I to je bila ta atmosfera. Naravno, Verlaine je bio ipak na neki način slabija ličnost nego Rimbo. I tako da je poslije se to svaki je krenuo svojim putem. Međutim, ja bih to rekao ovako malo sentimentalno, Rimbou je čitav život falla mama. Kao što kapitanu Kuki u Petru Panu je falla mama, zato je bio zločest. Rimbou nije bio zločest, ali njemu je falla mama jer je bila takva kakva je bila, stroga. I onda je
ta pomanjkanje ljubavi se je i pokazalo u okviru te smiješne zajednice, u okviru tog njihovog stava prema ženama koje je često puta bilo vrlo kontradiktorno i tako dalje. Pročitala sam zapravo da ga je kažnjavala, da mu nije davala obroke za jesti kad je bio zločest. Da, da bilo je svačega da uglavnom ispada jako tužno da kada je on umro i onda ga je zavoljela kad je bio mrtav, kad više nije mogao ju razočarati. To su sad teške priče. Uglavnom, njegovu poeziju jednim dijelom treba gledati i kao u paketu zajedno sa njegovom biografijom. Da. Ali samo jednim dijelom. Samo jednim dijelom, naravno. Jer od svega toga je stvoren jedan veliki mit. I taj mit je gotovo naštetio njegovu dijelu. Veliki komparat iz književnosti, inače sorbonski profesor René Thiamble, on je čak pozabavio se 20 godina to radio, studirao. Te natruhe i naplavine koje su se stvorile oko Ramboa, stvorivši taj mit, pa samo govorimo o biografije, ne o dijelu, i dijelo gotovo ne razumijemo. On je zapravo i rekao, sav svijet poznaje Ramboa, ali nitko ništa o njemu ne zna. Pa je sastavio jedan katalog gluposti o njemu. Da, točno. Samo znate, to je točno. Mi svi ljudi uvijek imamo potrebu za mitom. To je istina. Da, i volimo na neki način, i volimo mit i zapravo je sreća da postoji mit o Ramboa. Mada se danas puno zna, istraživalo se i vidi se na koji način je to sve skupa složeno. Ali i taj mit šalje jednu poruku da je zapravo ipak umjetnost, odnosno poezija, jedna idealistička relacija koju treba respektirati, pogotovo u današnjem smislu gdje je umjetnost izgubila autoritet i dignitet, da je to nešto što ipak ima nekakvu pozlatu i nešto što svakom zapravo čovjeku govori koji se otvori za takvu vrstu energije. Ramboa je radio, kako ste rekli, jedno 6 godina najviše. Međutim, nije on on je prestao pisati, međutim, već u prvoj jednoj od prvih pjesama koja se zove Predosjećaj, on je govorio o odlascima. On je čitao vrijeme zapravo slutila njegova duša. Stvari se kod njega događaju paralelno. Već je slutio da će jednog dana otići, ali ne samo u drugu geografiju, nego i da će otići iz tog identiteta u koje je ušao. A ušao je onako kako je rekao, ja želim biti vidoviti, ja sam prepoznao da sam pjesnik i hoću to biti i dalje. I, i na koncu je to polagano krenulo u tom ušću, toj takozvanoj odluci. Ona se dogodila šaptom, ta odluka, ali kad gledate njegove dijele, kad čitate njegovu poeziju prije sezone u Paklu, pa do Iluminacija, koje su stvarno jedna vrhunac fantazije i mašte, nepremašene do danas, onda vidite da zapravo on stalno ide prema izlazu. Ide prema izlazu, a to je događa se i tranzitivnost. Znači, on ide prema životu. On naprosto hoće, u jednom momentu njegova duša hoće pretvoriti umjetnost u život. Zalagao se za univerzalni jezik, zalagao se za to objektivnu poeziju. Da. Mislim, za mnoge stvari koje su toliko plemenite da bi bilo sad kič govoriti o tome, ali je istina da kada su stvari ovako u kratko vrijeme kad se događaju, onda su i vrlo, vrlo, vrlo interesantne. Vrlo intenzivne. Intenzivne, da. Tako da i njegovo druženje, njegov život, skandalozni život sa Verlaineom, ajde tako da velimo, pa njegova volja da ga drugi izdržavaju i tako dalje, i podnošenje njegove mame koja mu je uvijek postavljala nekakve teške zamke i tako dalje. Sve to govori u biti da je ipak njega nosila ta energija poezije i on je prepoznao sebe kao pjesnika i kroz riječi je htio zapravo i sebi i drugima dati neki maksimum. Naravno, kad je onog dana kad je pišući Sezonu u paklu spoznao da je zapravo ništa od toga, da poezija ne može ga spasiti ni njega ni druge, onda je se približio jako vratima izlaska. Međutim, za vrijeme pisanja Sezone u paklu napisao je on i Iluminacije, tako da i posle ljudi su neki koji su nešto iskonstruirali, misle da je Sezona u paklu zadnja njegovo djelo, međutim nije. Zadnje, da. Tako da stvari se uvijek u životu događaju paralelno. Vi se od nekoga rastajete, istovremeno još nastavite biti s njim. Tako stvari nisu crno-bijele, ne? Tako da i njegovo klizanje iz poezije je zapravo, rekao je, treba izmisliti ponovo ljubav.
To je bio jedan njegov veliki deficit koji ga je unutar dok je bio uz poeziju poticao, pokrenuo. Međutim, kad je shvatio da je poezija pomalo malaksa kao jedna igra riječi, koliko god bila fantastična, onda je, a ljubavi nije bilo ili ju treba izmisliti, onu ljubav koju je on susretao oko sebe, počeš od njegove mame, od uvrnute ljubavi do ovih ljubavi u Parizu, kako se to već postavlja, onda je shvatio da zapravo nema ljubav, ali zato ima i jedna njegova pjesma, se zove Rasprodaja u Iluminacijama, i onda je rasprodao svoj identitet. Ali inače on nikad nije volio, nije želio biti književnik. On nije želio, uvijek je govorio da to nije važno, taj identitet, nego da je važno to tranzitivno. Da on samo svjedoči. I nakon Iluminacija zapravo mnogi su i kritičari rekli nema više dalje, ne može se nakon takvog teksta ići dalje. Vi ste spomenuli vidovitost. Upravo ta sintagma je jako važna u njegovu opusu. Sa 16 godina on piše to takozvano pismo vidovitog. Ja bih malo citirala jer je vrlo instruktivno zapravo. Kaže, postajem odvratan koliko god mogu. Zašto? Želim biti pjesnik i radim na tome da sebe učinim vidovitim. Vi me nećete razumjeti i ja vam gotovo to ne mogu objasniti. On to piše svojim profesoru književnosti. Riječ je o tome da se dođe do nepoznatog rastrojstvom svih osjetila. To zahtjeva veliku patnju, valja biti jak, valja biti rođeni pjesnik. Dakle, vidovitost, ezoterija. On je jedan od prvih pisaca koji je zapravo ezoteričnost uveo u poeziju, uopće umjetnost. Pa je, na neki način. I eto vidite, iz ovog teksta se vidi koliko je on zapravo puno zahtjeva pred sebe postavio. Sa 16 je zapravo, godina. Da, a imao je feeling, imao je osjećaj da on može to sve. Tako da je Ali pred sebe ste rekli, ali on je govorio ja, to je netko drugi. I težio za tom objektivnom poezijom, napuštanje sentimentalnog, subjektivnog. Istovremeno izbacivanje iz tih klasičnih tračnica. Ne insistiranje na subjektivnoj poeziji, na subjektu, nego na objektivnoj poeziji, na nečem što u biti se događa njemu, ali zapravo on to odmah raspršuje prema svima ostalima. Znači, jedna pozicija koja je potpuno drugačija od ostalih pjesnika u to doba. Vi znate, to je doba 870. prve, druge, treće. Onda se velika stvar se događala u slikarstvu, došao je impresionizam. Počela su zapravo moderna vremena u umjetnosti, modernizam. Makar je Baudelaire malo i to već načeo i tako dalje, i on je moderan. Ali u slikarstvu onda i sa Mallarmeom, koji je isto na neki način počeo raditi na poeziji. E, to je ta linija. Ovo kad ste pročitali, vidite, ja želim biti vidoviti, rastrojstvo svih čula da bi došlo do nepoznatog, to je na neki način rad na poeziji. To znači, nisam ja samo pjesnik, ja sam u jednom momentu izvan poezije da bi nam mogao s njom raditi na njoj. I to je ta linija od, velim, i Mallarmé i Rimbaud je krenula kasnije preko Paula Valéryja. Ta nit postoji. Da. Postoji i u vizualnoj konkretnoj poeziji. Takav pristup poeziji i umjetnosti gdje je imaginacija, odnosno inspiracija stavljena u ravnovjesje sa radom na poeziji. On je radnik, ne? Ali istovremeno ima i inspiraciju. To je početak modernizma, početak sve evropske i svjetske poezije koji je krenuo, velim, od Mallarmea, naročito od Rimbauda, koji je velim, rasprodao svoj mir i svoju subjektivnu sreću. On se je žrtvovao da bi zapravo svjedočio jedno takvo događanje poezije. Spomenuli ste Paula Valéryja. On je rekao zapravo da sva poznata književnost napisana je zdravim razumom osim Rimbauda. Citirala sam na početku Višnju Makijedo. Imam još jedan citat koji je jako instruktivan. Znamo da Rimbaud se pokazivao žestoki revolt protiv svijeta, protiv svih društvenih konvencija, protiv nepravdi, protiv malograđanske učmalosti. Pa se ona u tome tekstu pitala zapravo lekciji što nam Rimbaudova poezija pruža danas, našem vremenu. Pa piše, ta nismo li i mi ulovljeni u istu zamku kao i Rimbaudovo doba? I pita dalje, no bune li se naši današnji mladi pjesnici uistinu dovoljno protiv tih svemoćnih oblika zavođenja takozvanog novog svjetskog poretka? Zato, kaže ona, vrijedi čitati Rimbauda iznova jer čini se da je još uvijek on ispred. Zašto čitati Rimbauda? Kako? Možemo li ga čitati kao da nikad prije za njega nismo čuli? Evo, što vi predlažete? Znam da ste veliki nagovaratelj na čitanje. Jesam, da. Ne samo Rimbauda, nego i svih ostalih pjesnika.
Pa zaista je ono što Višnja Makedo kaže, današnji pjesnici ipak idu na ono što sam vam rekao, većina njih na subjektivnu poeziju, na to da je njima umjetnost, da je njima poezija cilj i njihova imovina. To znači da stvore identitet književnika i da stvore neki opus i da onda kroz taj opus se naravno onda širite njihove ideje. Međutim, i takav jedan radikalni stav kakav je imao Rimbaud kao veliki buntovnik, kao veliki zapravo i pomalo neprilagođeni čovjek, ne? Teško je to zahtijevati zato što je to u pravom smislu ne svakidašnje, a to znači da trebali bi po Rimbaudu biti, i zato ga je dobro čitati, spremni odreći se mnogih privilegija i mrvica koje vladajući, odnosno kultura, donosi autoru, a zapravo bitno mu ništa ne pomaže. Današnji recimo pjesnici često puta zaziru od nesvjesnog i ne samo i slikari. Današnja umjetnost po meni, ako umjetnik ne pokazuje i svoje nesvjesno, svoje sjenke i tame, nego pokazuje samo svoju dobru stranu, znanje i tehničku umijeće, to nije cjeloviti čovjek. A umjetnost treba svjedočiti cjelovitog čovjeka. To znači ono što je bilo u doba nadrealizma, ali se s vremenom izgubilo, to znači da bi zapravo preko Rimbauda trebali shvatiti taj, ajde, uvjetno rečeno savjet, da treba pokazati i svoju tamnu stranu, lošu, biti dovoljno hrabar da stvorimo onda cjelinu, da kada umjetnik, kada pjesnik daje neku svoju poruku, daje svoje umjetničko djelo, svoj artefakt, da se vidi da je tu uključena i njegova nesvijest, nešto što on ne pozna, nešto što je jako veliko i nepoznato, ali na dugi rok to će biti samo od koristi i njemu i publici. Upravo zbog toga to teško gornetljivo, njegovo zagonetno, zapravo kriptografski zagonetno pjesništvo ima nevjerojatan utjecaj do današnjeg dana. Njegovo pjesništvo znali su opisivati kao jedan nevjerojatan kvasac od kojeg su različita tijesta poslije mogla se modelirati. Znači, ne samo pjesnici, filmski umjetnici, drugi pisci koji su ga ovjekovječili, recimo kao Kundera ili Nabokov ili Majakovski, koji je njegov dvojnik na neki način. Pa mnogi likovnjaci, što je fascinantno, su radili njegove portrete, najpoznatiji Picasso, pa Leger, Giacometti. Doista je vojska njegovih sljedbenika tu. Zašto je to tako? Što vi mislite? Zbog čega je to tako? Zato što on stvarno ne ponovio. On je posredovao i odnosno pokazao takvu vrstu energije, mladenačke, komprimirane u kratko vrijeme, energije koja je usmjerena, laserski usmjerena je na bitne stvari, a to je da je umjetnost, da je poezija dobra onda kada nije knjiška, kada obuhvaća kontekst, kada je uključeno, kako mi danas velimo, i ponašanje samog pjesnika i umjetnika, kada se ne zaboravlja ništa, niti jedan jaglac mali na putu, kada se ide za svim, kako on veli, imam ja tu parafrazu, sve Venecije, svi Rimbaudi. Znači, uključen je jedan totalitet koji je opet sam po sebi jedna poezija, može biti, ne? Tako da svi ti koji su ga portretirali, svi koji su na njega se nadovezali, svi su bili užasno inspirirani. Naravno, nismo svi spremni, jer to je i pitanje konstitucije, kondicioniranja osobnosti i vrste duše. Nisu svi spremni bili to ići njegovim putem. Međutim, ali legitimno bili su fascinirani i neki način su doprinijeli tome i njega su osvijetlili kao jednu zvijezdu na umjetničkom nebu koja je naprosto jedinstvena. On je jedinstveni klasik, ne? Zato što je klasik koji je sav se sastoji od antiklasičnosti. I njegova poruka, koliko god zna biti i tamna i koliko god zna biti puna sjena i tako dalje, a to je život, to je totalitet. Veli, mi ćemo profitirati i svaki čitatelj od umjetnosti, od slikarstva zato, i od poezije. Zato je dobra poezija ona poezija koja ipak uključuje ne samo sentiment, nego duhovno iskustvo. Mislim, poezija koja se piše osjećajima, to je nešto što ne bi trebalo čovjek primjećivati. I još je Rilke rekao u savjetu mladom pjesniku, nemojte pisati dok ne steknete duhovna iskustva, poezija je iskustvo. Od Rimbauda se to dogodilo, on je bio mlad i sad, da li možemo govoriti o iskustvu ili ne? Njemu je to bilo, kako se ono veli, Bogom dano, on je iskustvo valjda u par sekundi sticao koja mi ostali stičemo. Nikad možda da. Nećemo steći. Ali nije, da pače, nije govorio o osjećajima, nije baš previše, bio je prilično antisentimentalan u svemu i u ophodinju s drugim ljudima i u svojoj poeziji. Mada opet
toliko poetične te njegove iluminacije, to je fascinantno. I naravski nikad se ne može pronaći jedno značenje, jedinstveno značenje, najbolje značenje, nego paralelno teku sva značenja. I to je bogatstvo, to je kako se ono veli u jednoj školskoj slici, neiscrpni bunar. Neiscrpno vrelo. Da, vrelo, gdje će se uvijek inspirirati ljudi. I to je, recimo, može biti u prvom planu, može biti u prvom, drugom planu, može biti ta osobnost umjetnika, ne mora biti njegova poezija. To sve zavisi, ali on ima toliko tih instanci, toliko ima toga, to je toliko bogatstvo da ovaj, naravno da sam ja, kad sam rekao, čitajte pjesme Remboa, nisam to sve tako znao, ali sam slutio da je to autor, kao i Majakovski, koji je pisao svoje stihove po vagonima i koji je vjerovao u promjenu društva i tako dalje. Ja sam mislio, pa to su ljudi, to je za mene, ali ja sam osjećao da ne želim pisati poeziju samo koja bude tiskana u knjigama, nego su me takvi likovi, takvi pjesnici inspirirali koji idu u to tranzitivno. Tranzitivno. Dakle, nakon Remboa i lako je i teško pisati poeziju, pa bih ja završila ovaj naš razgovor uz zahvalu vama na gostovanju mišlju Ivana Kožarića, koji zapravo kaže da će se poezija u buduće lako pisati, ali bit će sve teže. Nije li tako? Je. Fenomenalno. To je jedna zenovska misa koja jako dobro oslikava Kožarića, ali to je istina. Hvala na razgovoru. Molim. Hvala vama. Pjesnik i kritičar Zvonimir Mrkonjić pisao je Remboevoj poeziji kao o gonetanju zagonetke. Istodobno se pita o svrsi tog gonetanja Remboova teksta, jer, kako kaže, možda bi svrha trebala biti baš u ponovnom zagonetanju, čime se zapravo nastavlja Remboova zagonetka i tako živi i dalje u povijesti čitanja. S tom mišlju završavamo našu emisiju koju možete pratiti na multimedijskoj platformi HRTi. No, prije toga svakako pogledajte kako je u svijet zagonetnog pjesnika ušao glumac Sven Medvešek. Doviđenja. Nema nikakve sumnje da su pjesnici, pokušavajući riješiti zagonetku svog opstanka, navedeni nalaziti odgonetke na način koji poprima oblik novih zagonetki. Zagonetke kao i šifrirana poruka pokazuje udio svjesne nakane da se neka očita poruka privremeno skrije medijem. Ali dok je šifrirana poruka namijenjena posjedniku šifre ili ključa, zagonetka čuva svoje rješenje u sebi. Namjera joj nije prenijeti poruku, nego sačuvati je pod svaku cijenu od toga da je itko doznao dokle god je to moguće. Zasluži smrt sa svim svojim prohtjevima, svojom sebičnošću i svim smrtnim grijesima. Ali, dragi Satonu, preklinjem vas. Gledajte me manje razdraženom zdjenom. I očekujući pokoju malu zakašnjenu podlost za vas koji ne volite upisa sposobnost opisivanja i poučavanja, kidam i svoje bilježnice prokretnika ovih nekoliko gadnih listića. Čujmo ispovijed jednog supruga iz pakla. O supruže božanski gospodine, ne odbijte ispovjed najtužnije od vaših služavki. Ja sam izgubljena, ja sam pijana, ja sam nečista. Kakav život? Oprostite, gospodine božanski, oprostite. Oprostite, koliko suza. A koliko će suza biti još kasnije, nadam se. Kasnije ću upoznati supruga božanskog.
Rodila sam se njemu podložna. Ja trpim. Ja vičem, ja istinski trpim. Ipak sve mi je dopušteno kad sam pritisnuta prezirom srdaca što su prezira najviše dostojna. Prezirom srdaca što su prezira najviše dostojna. Zastava ide u gnusman predjel, a naše narječe nadglasava bubanj. U središtima potranjivat ćemo najcinički u prostituciju, sasjeći ćemo logične pobune. U paprene i promočene zemlje! U službi najgroznijeg industrijskog ili vojnog izrabljivanja. Korak od tebe, novi se ljudi dižu i zakoračuju. Okreneš glavu, nova ljubav. Vratiš glavu, nova ljubav. Izmijeni naš usud, prosi i nedače, a ponajprije vrijeme, pjevaju ti djeca. Uzdigni gdje hoćeš srž naše sreće i naših želja, molimo te. Došao oduvijek, ići ćeš posvuda.